Ostajmo uz mlade. Ako tražite idealno mjesto za susret s Bogom, mjesto gdje ćete pronaći svoj unutarnji mir i iskren razgovor sa svojim vršnjacima, predlažemo Krapanj. Tamošnji Franjevački samostan svako je ljeto dom Kursilju, malom tečaju kršćanstva. Emaus, kuća tišine i susreta na otoku Krapnju, jedinstveno je mjesto mira i duhovnosti. U ovom se Franjevačkom samostanu u predivnom prirodnom okruženju svakog ljeta održavaju duhovne vježbe, seminari i razni susreti za obitelji i mlade. Ovdje sam prvi put i ovo je za mene raj na zemlji. Onako pronašla sam se ovdje jer je atmosfera izrazito opuštena. Mi se poznajemo tek nekoliko dana, ali zapravo osjeća se to zajedništvo, zato što nas veže jedna neraskidiva veza, veže nas Isus Krist. I zapravo i kada se sve čini tamno i kada smo mi onako i tužni i tako dalje, uvijek imamo jedne i druge i možemo reći da je u našem Bogu pobjeda, odnosno Endeovici. Oko 400 mladih u nekoliko grupa boravi ovo ljeto na Krapnju. Najvažnije iskustvo koje im pruža mali tečaj kršćanstva je da osjete kako je kršćanstvo radosna vijest, da od radosne vijesti i oni mogu postati radosni. A to se postiže vrlo jednostavno, razmjenom međusobnih iskustava. A čovjek kad se otvori, onda može izaći iz njega ono što nije dobro, a ući nešto novo. Ta otvorenost pomaže da se onda sklope nova poznanstva, da se uspostave nova prijateljstva, nove veze. Neke sam već parove vjenčao od tih poznanstava, tako da ljudi osjete da ovdje mogu biti iskreni, da ovdje mogu biti otvoreni, da ovdje mogu osjetiti da Bog nije daleko, nego da je baš bliz. I na predavanjima i na brojnim radionicama, ali i u slobodno vrijeme, najvažnija je komunikacija i sa samim sobom i sa drugima. A mir i tišina otoka Krapnja i njegova samostana mogu u tome mnogo pomoći. Pa evo, meni je ovo 6. godina na Krapnju, tako da sigurno ima nešto dobro što me vraća opet nazad. Pa ne znam, prvo bih spomenuo neki mir koji ovdje nađem, jer maknem se iz neke buke gradske kojom smo uvijek okruženi i lijepo je ponekad onako sam sa sobom porazgovarati za promjenu. Drugo, naš sam prijatelje ovdje i to prave prijatelje s kojima se ne držim onako često, nego to je samo Krapanj, znači jedan tjedan u godini, ali smo u kontaktu cijelu godinu. Pa za mene je boravak na Krapnju mjesto izuzetne Božje prisutnosti. Ovdje se osjećam kao da je Bog postavio svoj šatar za ljetovanje i ovdje je s nama. Zajedništvo i druženje bez predrasuda. Mladima je ovdje najvažnije. Puno više što me može vezati za ovo mjesto je taj neka sloboda od neprihvaćanja. Znači, stvarno kad dođemo tu, društvo je super, znači nema straha, nema neke ne znam kako bi to rekao. Jednostavno prihvaćani ste i što god da kažete, ljudi vas prihvaćaju tako kako jeste. To je jedno prekrasno mjesto na kojem se svi zajedno družimo. Dolazi nam ta ljubav od Boga kroz pjesmu, kroz misu, kroz klanjanje, kroz rad u grupama. I mi se možemo otvoriti, mi možemo biti ono što jesmo bez predrasuda, ljudi nas neće ogovarati za leđa, svi možemo biti zajedno zapravo. U iskrenoj komunikaciji ovdje na Krapnju mladi nauče da jedan te isti duh prebiva u svima nama. A to iskustvo omogućuje, kako kaže velečasni Andrija, da se ljudi razumiju i počnu smiješiti jedni drugima. Dragi naši gledatelji, došli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Do sljedeće nedjelje, neka vas prate mir i dobro.